Ovo je prvi naš sastanak i prvi naš susret i drago mi je da sam upoznao gospodina ambasadora s jedne strane, s druge strane mislim da ćemo one teme koje su bitne za našu lokalnu zajednicu i one teme koje su bitne za našu privrednu situaciju na neki način apsolvirati i ja se nadam da će ovaj sastanak naših privrednika sa privrednicima iz Republike Hrvatske da se nastavi i da će doneti u budućnosti konkretne rezultate i za našu zajednicu, a i za hrvatske privrednike koji su nas posjetili. Kao što znate, Hrvatska i Srbija su doista države koje su međusobno komplementarne u gospodarskoj suradnji, koje su susjedi, koje moraju razvijati suradnju na svim područjima, kako smo, evo, u doba recesije, gospodarstvo je jedno od najvažnijih područja na kojima trebamo surađivati i mi se nadamo iskreno da će ovaj današnji sastanak donijeti konkretne rezultate za gospodarstvo obiju država, u prvom redu naravno gospodarstvo Subotice i regije oko Subotice.